Iz Guče Gora dolazi nam izvorna folklorna grupa Guča Gora. Utemeljena je 1925. godine kao folklorna sekcija ogranka seljačka sloga u Gučoj Gori. I od tada na brojnim smotrama i festivalima folklora u domovini i inozemstvu prikazuje izvorni folklor Guče Gore i bliže okolice u izvornom obliku. Onako kako se on prenosi, bez obrada i koreografije. Nastupila je na svim važnim smotrama folklora u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Što zorno potvrđuje činjenica da je sudionik glasovite međunarodne smotre folklora u Zagrebu kao rijetko tko bila 5 puta. Posebno su ponosni na smotru koju organiziraju u Gučoj Gori pod nazivom Poigrajmo naše kolo. Večeras su u Šeljevu predstavljaju se s ženskim bećarcem, zbornom pjesmom, igru uz pjesmu i kolo đutere i muški svatovac. Pozdravimo ih!
Вчера.